Zavod za javno zdravstvo Dubrovačko-neretvanske županije obavio je treće redovno ispitivanje mora na 118 plaža u razdoblju od 11. do 20. lipnja. Od ukupno 118 plaža more je na 116 ocjenjeno kao more izvrsne kakvoće, dok je more na plažama u Moluntu i plaži Srebreno ocjenjeno dobrom ocjenom. Redovna ispitivanja mora odvijaju se prema programu utvrđivanja kakvoće mora na morskim plažama Dubrovačko-neretvanske županije za 2018. Ljeto u Valamaru nastavlja s bogatim programom koji je za četvrtak pripremio glazbenu poslasticu, koncert gitarističkog virtuoza Vlatka Stefanovskog. Koncert će se održati na taraci vanjskog bazena hotela Valamar Collection Dubrovnik President, a svim posjetiteljima je osiguran i besplatan parking kako bi mogli uživati u ovoj glazbenoj priči i vrhunskom nastupu. Na području policijske uprave Dubrovačko-neretvanske u proteklom je tjednu zabilježeno 13 prometnih nesreća, 6 s ozlijeđenim osobama, od kojih su 3 osobe teže, a 4 lakše ozlijeđene. Čak 942 represivne mjere poduzete su protiv počinitelja prometnih prekršaja, od kojih se izdvaja 345 mjera zbog prekoračenja brzine, ali i 20 mjera poduzetih prema vozačima koji su vozilom upravljali pod utjecajem alkohola. Na području policijske uprave Dubrovačko-neretvanske do sutra se ujutro provodi akcija nadzora brzine kretanja vozila. Sutra na programu Dubrovačke televizije ne propustite od 20 sati biti uz emisiju 1 na 1 urednice i voditeljice Danijele Demarin Hasanović. Gost emisije je direktor Libertasa Ante Vojvodić. Sve ove i ostale vijesti pratite na našoj internet funjestri.